pelo visitor, não é? Ups. Znači 15 kuća je ovo nasljedno ostalo. Znači u mene je Amđa nađen jutro, stric, kako neko kaže. Znači njega odnijela i kuću, odnijela mu je rivnjače, odnijela je dva položna mu objekta. Znači moje njegove kuće je samo mogla auto tu. Znači kuća u kuću je bila. To, njegova je velika njiva bila, sto rijeka je tamo išla. Znači uopšte nije. Dol ispod mosta su bile dvije velike kuće. Bila je dol Bracanova kuća, ovoga što traže, što je nestalo. Ovdje ste možda vidjeli žena što je skočila za čerku. Znači kad je djetice poslo to izdore vano, kuće je orela. Što je skočila zadnje da spasi, spasla je svoj čur. Tu je jedna žena nestala, sve krvaju. Znači ovaj čovjek skočio sa balkona vode na ovo drvo i skrepe. Doće kroz zore, na ovoj lipi. Tu je zoru doće. Tu je se spasio da bi ostao živ. Znači, ovdje su bile sve tole, to ne postoji više velike. Znači, uništeno je sve. 15 kuća, čovjek sve što je radio 30 godina, sve, za nekih 20 minuta je nestalo. Znači, ništa nije. Znači imam slike, prije 7 dana, to ću vam pokazati, prije 7 dana kako je bilo, gledajte sada. Ovdje sve bilo je druže. E gledajte ovo, znači to je moja kuća. Znači tu su mi bile prije sve. Vidite, ubar je prudila voda, kuća je pomjerila nekih od 5 do 7 metara. Ozda, komplet kuću. Vidite da su komplet zidovi su popucali. Znači u spavač, gdje je bila ni spavača, sve je to popucano. Vidite kako je stepenište. Znači kuća je klekla doli, potkopala je isto kada je pala u dubinu. Znači ovdje nema ništa, samo se mora rušiti. Ram bio sam dva sprata okrenio, ovdje je bio razvoj struj, trebao sam nabaciti materijali. Ovdje nema papira.